Dragi Roberte i Jana, temelj na kojem vi gradite ovu svoju bračnu zajednicu možete preispitati s dvije strane, a to je ljudska i božanska. S ljudske zavisi o tome što vi podrazumijevate pod ljubavlju koju ćete danas ovdje pred Bogom izreći i obećati. Dragi mladenci, shvatite ovo svoje današnje vjenčanje kao predanje vaše budućnosti Bogu i međusobno u iskrenoj ljubavi. Znak moje ljubavi i moje vjernosti. Ime Otca, Sina i Duha Svetoga. Robert, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga.